Nadahnut zbirkom pjesama Zidne novine Arsena Dedića, skladatelj Frano Đurović. Prema narudžbi muzičkog bijenala Zagreb sklada predložak za balet Heroj je umoran. Talijanski koreograf Giuseppe Spota postavio je balet koji je uspješno izveo ansambl Riječkog hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca. U procesu stvaranja glazbe za balet uvijek je zanimljivo slijedi li koreograf glazbeni predložak ili skladatelj pokret. U ovom stvaranju mog drugog baleta nije bilo kompromisa skoro pa ništa. Doista minimalno i baš sam sretan. Jer koreograf Giuseppe Spota je vrlo jasno znao što hoće i baš me navodio, a u jednom trenutku me pustio. Tako da sam dosta stvari sam napravio po svom i to je jednostavno sjajno. Tematsko povezivanje svih aspekata grada i onoga što grad čini u odnosu na glazbu kao motiv jubilarnog izdanja festivala problematizira, a možda i daje odgovor na pitanje što čini grad, kulturu i urbanizam. To mora raditi, a ne da može ili da treba, ona to mora raditi kao i svaka druga umjetnost, ne samo glazbena umjetnost, a pogotovo onda suvremena glazba koja nastaje u kontekstu suvremenog društva i od zapravo skladatelja, ljudi koji ne samo da su tu danas, da žive u trenutnom momentu, nego svi umjetnici, ja na neki način mislim i nadam se da mogu biti i neki tip proroka. Otvoren u novom prostoru, Kina Europa Bienale u trenutku kada se razmišlja o zatvaranju tog prostora gotovo simbolično odgovara na pitanje o odnosu umjetnosti i grada. No ako su heroji umorni, večerašnja praizvedba baleta pokazuje da umjetničke snage ne nedostaje.